Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Stiglo je vrijeme fašnika i maškara pa ću danas ispeći fine domaće krafne. Ovaj slatki kolač od izanog tijesta radile su naše mame i bake, a mi kao klinci obilazili bi susjedstvo i nastojali užicati poneku svježe ispečenu krafnu. Krafne se tradicionalno pune nadjevom od pekmeza, džema ili marmelade, a ovaj puta dodali smo im i moderniju varijantu sa nutelom. Tako će na stolu za svakoga biti po nešto. Sve detalje kako ispeći prave domaće krafne pogledajte u našem video receptu. Za današnji recept trebamo brašno, jaja, mlako mlijeko, svježi kvasac, šećer sa vanilin šećerom, ulje, rum, limun i sol. Kvasac ću razdrobiti i ubaciti u mlijeko. Mlijeko je mlako, ne smije biti prevruće, inače se kvasac neće dobro dići. Tako. Unutra ćemo dodati jednu žličicu šećera da pomogne dizanje kvascu i sve dobro promiješati. Oprezno sa miješanjem da se kvasac fino otopi. Evo ga, kvasac se otopio, ostavit ćemo ga 10-ak minuta da se digne. Razbit ću 3 jaja, idu 3 cijela jaja. I idu 3 žumanjka. Evo ga. U smjesu jaja i žutanjaka dodat ću šećer i to ću zamutiti u mikseru. U pijenastu smjesu jaja i šećera dodajem ulje i sve kratko promiješam. Ova smjesa je gotova. U posudu ću prebaciti brašno. Dodat ću jednu žličicu soli da tijesto bude ukusnije i nakon toga dignuti kvasac sa mlijekom. Uključit ću mikser. U smjesu ću lagano dodati izmješana jaja sa uljem i šećerom. Kad smo dobili glatko tijesto, isključujem mikser i unutra dodajem rum. Opet sve miksamo. Za kraj ćemo dodati u smjesu naribanu koricu limuna. I koricu ubacujem unutra. Evo ga. I sad ide završno miksanje. Dobili smo glatko tijesto. Evo ga. Tijesto jako fino miriši i od ruma i od limunove korice. Pokrivam ga sa krpom i ostavljam 40 minuta da se digne. Evo ga. Pogledajte kako se naše tijesto lijepo diglo. Dobro ću pobrašniti podlogu. Zatim ću na podlogu prebaciti tijesto. Premjesit ćemo tijesto na podlozi. Nakon što ste premjesili tijesto, ponovno pobrašnite podlogu. Valjkom ćemo razvaljati tijesto na debljinu od 1 cm. Nemojte prejako pritiskati valjkom
nego nježno i lagano. Time će tijesto biti rahlije i nježnije. Evo ga. Modlu kojom ćete rezati oblike uvaljajte u brašno i režite krugove. Odrezane krafne odmah maknite sa strane da se ne bi zalijepile jedna za drugu. Pazite da između njih ostavite dovoljno prostora. Pokupite ostatak tijesta jer ćete njega naknadno prevaljati i od njega praviti krafne. Ovdje smo izrezali zadnju krafnu. Ovu podlogu ćemo pomaknuti da bismo mogli razvaljati i ostatak tijesta. Napunili smo prvu podlogu sa budućim krafnama, a o veličini kalupa ovisi koliki ćete broj krafni dobiti. Završila sam sa oblikovanjem, pokrit ću krafne da odmaraju 10 minuta. U široku posudu sipat ću puno ulja jer se krafne peku u puno ulja. Ulje se treba zagrijati na maloj vatri. Evo ga. Ulje se zagrijava, stavila sam termometar da mogu pratiti stanje. Krafne se peku na 170 do 190 stupnjeva. Ako nemate digitalni termometar, u vruće ulje uronite kuhaču, drvenu, i ako iz nje izlaze mjehurići, ulje je spremno za pečenje. Pogledat ćemo krafne. Pogledajte kako su se lijepo digle. Maknut ću krpu i pripremiti se za pečenje. Krafne se peku, znači na 170 stupnjeva, ali tako da se prvo peče strana koja je bila gore, ona ide prva u ulje. Evo, lagano možemo početi peći krafne. Izvadit ću termometar. Znači sa gornjom stranom stavljam krafnu u ulje. Krafne trebaju lijepo porumeniti. Evo, pogledajte kako su se zazlatile. I imaju lijepi bijeli rub. Sve ono što krafne moraju imati. Vadim prvu turu, stavljam ih u posudu na koju sam stavila kuhinjski papir da upije višak masnoće. Evo, pogledajte lijepi bijeli rub koji krafna mora imati. Stavljam novi papir da upije masnoću od krafne koje će doći. Polako se skupljaju naše krafne, a boga mi i fino mirišu. Evo ga, završili smo sa pečenjem krafni. Pustit ćemo ih da se malo ohlade, a onda ćemo ih dekorirati. Krafne su se prohladile i vrijeme da ih napunim. Punit ću ih sa nutelom i sa pekmezom od šljiva. Sa suprotnom stranom od male žličice napravila sam rupu u krafni, tako da unutra mogu ući sa punjenjem. Evo ga, prva krafna je napunjena. Istu stvar napravit ćemo i sa punjenjem od nutele. Znači sa žličicom napraviti utor, tako, i lagano sa špricom puniti. Evo ga. Za glazuru ćemo u posudu natrgati 100 g čokolade. Dodat ćemo 4 žlice šećera. Šećer možete i ne morate stavljati, ovisno po vašem ukusu. Zatim ćemo staviti 4 žlice ulja. Ulje će dati sjaj glazuri. I 4 žlice mlijeka. Uključujem sve da se zagrijava, miješam i ne smije zakipiti.
Ovo sve radim na srednje umjerenoj vatri, znači moj štednjak ima brojeve do 6, ovo radim na broju 4. Čokolada se polako topi i smjesa postaje sve gušća i gušća, pogledajte kako je lijepa. Ovom glazurom ćemo ukrasiti dio naših krafni. Čokolada se potpuno otopila, mičem sa strane i idemo ukrašavati krafne. Vrijeme je za ukrašavanje krafni. Uzmite krafnu rukom, umočite je u glazuru i položite na tanjur. Pogledajte ove tamne ljepotice, samo ih pustite da se čokolada lijepo na njima ohladi. Nekoliko komada oblikovala sam kao američke krafne sa rupom u sredini i njih ću ukrasiti malo veselije. Umočila sam ih u ove lijepe šarene mrvice. Preostale krafne ukrasit ću sa šećerom u prahu. Ukrašavanje je gotovo, gozba može početi. Krafne su gotove, bilo je puno posla sa ukrašavanjem i punjenjem, ali napokon se trud isplatio. Probat ću ovu veselu sa čokoladnim punjenjem i šarenim mrvicama. Ove krafne su odlične, baš onako kakve volim. Meke su i podatne, samo klizen iz grlo, pa je lako zaboraviti mjeru i ugroziti kilažu. Budući da smo ih različito ukrasili, stol je razigran i zamaman, te će malo tko odoliti ovim finim krafnama. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i pretplatite se na YouTube kanal Recepture kako bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Ovaj i sve ostale naše recepte možete pronaći na web stranici receptura.com. Bye!